Vodopad Milančetov buk sa kompleksom sedrenih barijera i slapova u Martin Brodu na prijedlog Nacionalnog parka Una je u procesu kandidature za upis u UNESCO registar svjetske prirodne baštine. Ako prijedlog prođe, ovo turističko mjesto na zapadu Bosne bit će na svjetskoj karti kao poželjna destinacija koju treba vidjeti. U jutarnjim časovima, kada se izmaglica polako podiže uz sedronosne stijene, uočavamo lađu kako polako plovi niz modro-zelenu Unu, koja je u ovom dijelu njenog toka mirna i pruža turistima najviše za fotosafari i vožnju plovilom, kojim već nekoliko godina upravlja 54-godišnji Mišo Knežević. Mjesto Martin Brod je dobilo ime po prelijepoj djevojci Marti, koja je zbog svoje tragične ljubavi izgubila život nizvodno odavde nekih 100 metara. Prelazila kod austro-ugarskog vojnika, pošto je Una u ovom dijelu uvijek bila granica između nekih država. Tako i tad, kad je Marta živjela na ovoj strani, išla je do vojnika u koga je bila zaljubljena u nekim kasnim večernjim satima. I pri povratku, pošto su njeni branili tu ljubav, sklizla je sa sedrenosne barijere i upala u jezero koje je duboko 16 metara. Marta je tragično okončala svoj život zbog ljubavi, fizički je okončala svoj život, ali je ostala vječna ljubav, vječna poruka da se ljudi zbog ljubavi žrtvuju i da ipak ljubav jedina ostaje, a svjedok toga svega je rijeka Una. Turistima koji pohode Martin Brod i njegovu ljepotu u vidu netaknute prirode koju oslikava ljepotica Una sa svojim slapovima, ostrvima i cjelokupnom raskoši njenog toka, za oko zapadne i srednjovjekovni manastir Rmanj, koji je prema predanju sagradila grofica Katarina Branković 1443. godine. Ovu bogomolju pratila je burna historijska prošlost. U nekoliko navrata bio je rušen i ponovo građen, a u pojedinim periodima znao je imati i po stotinu monaha. Jedno vrijeme se nalazilo i sjedište Dabrobosanske mitropolije, na čiji prijedlog je osnovana bogoslovija u manastiru Krka sa sjedištem u Dalmaciji. Danas u njemu stolije episkop Bihačko-Petrovački Sergije, koji okuplja sve krajišnike i s njima gradi bratsku ljubav. Jedino i osnovno prvo načelo ovaj suživot naš ovdje, da bi, poučavajući nas tome, da bi živjeli u ljubavi. Jer ono što je bilo između nas, bilo je i prošlo je i nikada se neće, nadamo se, ponoviti. I mi zato svjedočimo ovdje i obitavamo ovoj svetoj obitelji, u ovom svetom manastiru, kako bi upravo svim našim sugrađanima, našoj braći Srbima, ali i našoj braći Bošnjacima i Hrvatima pokazali da jednom za svagda zakopamo te političke nedoumice i ratne sekire koje ovdje sežu od 90. godina prošloga vijeka i da jednom za svagda živimo kao braće i sestre, o čemu upravo svjedoči ovaj manastir i svi oni koji borave ovdje na čelu sa našim duhovnim ocem, vladikom Sergijem. Brojna su mjesta koje turisti po dolasku u Martin Brod mogu da vide. Otežavajuća okolnost svima njima je manjak smještajnih jedinica koje bi mogle primiti veće i organizovane posjete. Upravo na toj misiji insistiraju u Nacionalnom parku Una, koji ovo božanstveno mjesto promoviše na sajmovima turizma širom Europe i svijeta.